Kiseljak, hrvatska općina koja je godinu dana bila praktično jedina veza za izvlačenje djece, staraca i nejači iz Sarajeva. Mjesecima je i sva hrana u blokirano Sarajevo ulazila upravo preko Kiseljaka. Kiseljak su zbog toga zvali i ustima Sarajeva i Tuzli. Muslimanska strana međutim stalno je optuživala Kiseljak za nekakvu suradnju sa četnicima. Danas je Kiseljak u muslimanskoj blokadi, ali Kiseljak se uspješno do sada i branio i brani. I danas se čuje sporadična pucnjava sa crta razgraničenja muslimanskih i hrvatskih postrojbi između Kiseljaka i Visoko. A posljedice nedavnih sukoba su vidljive evo i ovdje. Vidite naime nedavni izravan minobacački pogodak u poštu u centru Kiseljaka. Cilj daljeg djelovanja muslimanskih snaga je odsjecanje još jednog dijela teritorija općine Kiseljak, stavljanje pod apsolutnu kontrolu njihovih snaga. Ono što ljude u Kiseljaku i posebno ljuti je stalno podmetanje o hrvatskom ustaštvu i genocidu. Tako su sva sredstva informiranja u Sarajevu prenijela nedavno zdravo za gotovo priopćenje nekih muslimanskih zapovjednika da je u selu Svinjarevo, kraj Kiseljaka, ubijeno 1000 muslimana. Evo nas u selu Svinjarevu. Istina, ima spaljenih kuća kao i u drugim selima Kiseljaka i onim hrvatskim muslimanskim, ali su to vele posljedica višednevnih borbi. U selu zatičemo i nekoliko muslimanskih obitelji i pitamo ih kako ovdje žive sa Hrvatima. Sad za sad ovdje nema dobro pravo, nema šta. Fino nam je sad ovdje, niko nas ne dira, niko nas ne umeta. Koliko je u Svinjarevu bilo mrtvi? Ja mislim oko ono 7 komada. Vraćamo se ponovo u Kiseljak, na raskrižju prema Fojnici danas tuku muslimanski snajperi sa obližnjeg brda prema Visokom. Da isto tako moramo malo brže, jer je ovdje tuče snajpere, evo pogledajte na ovoj kući tamo desno, imate ostatke od snajperskih hitaca. Jutro si ovdje poginuo jedan čovjek od snajpera. U samom Kiseljaku život na prvi pogled je sasvim normalan. Trguje se naravno samo za hrvatske dinare i prirodno za marke. Ljudi dolaze na čuvenu česmu po vodu Kiseljak, rade i prodaju se kiseljačke pogačice upravo i rađene sa mineralnom vodom. Kiseljak je zajedno sa Kreševom i Fojnicom danas blokiran od muslimanskih snaga. U Bosni je danas gotovo sve blokirano, ako ikome to utjeha. Nekada je Kiseljak Sarajevo spašavao od blokade. Danas se zato i Kiseljak uzda samo vlastite snage. Ne prkosimo nikome, kažu na kraju, ali Kiseljak ne damo nikome. Onima što su ga htjeli, već smo dali po prstima. Neka ponovo ne pokušavaju, jer živjet nam je, ako ne zajedno, ono bar jedni pored drugih. Tako nam je sudbina dodijelila.